prije svega podnosim predstavnicima medija, prije svega bi čestito Dinamo na pobjedi protiv jednog velikog Betisa. Bio sam na utakmici kao i na utakmici protiv Varaždina. Juče su pokazali jedno pravo lice protiv Varaždina. Pokazali malo drugačije lice, vjerojatno radi umora i radi svega, ali što se tiče naše utakmice, respektiramo Dinamo, ali da se ne bojimo, idemo odigrati jednu hrabru utakmicu u Maksimir i neću da sam siguran, ali sam uvjeren da možemo doći do pozitivnih rezultata. Čestitkama na Dinamo. Što se tiče same utakmice, mogu ponoviti sve što je trener rekao, ako vas zanima sa igračke strane, Vlada je jedna velika pozitiva, homogenost unutar momčadi, tako da željno iščekujemo ovdje. Hvala lijepo, može pitanja. Situacija s Jankovićem. Pa niko sigurno neće biti spreman za utakmicu, nije još počeo trenirati. Napravili smo kontrolnu magnetsku rezonancu. Trebamo ići korak po korak. Utakmica svih utakmica, bitka svih bitaka, mislim da se igra za tri boda. Naravno da polazišna točka je nešto bolja u odnosu na Dinamo u našu korist, ali ponovo kažem, ta utakmica neće ništa odlučiti. Najvažnije je da moji igrači zajedno sa mnom, sa cijelim stožerom i sa svim ljubiteljima i navijačima Rijeke odemo zajedno u Maksimir i uživamo u nogometu i jednostavno pokažemo prije svega grad i igru koja je krasila Rijeku u prvom dijelu sezone, a svako je u drugom dijelu sezone. Naravno da očekuje takvu utakmicu, pošto prije svega preduvjeti su tu, stadion koliko sam čuo tu bit će vjerojatno ispunjen do posljednjeg mjesta, koliki kapacitet Maksimira, s druge strane imat ćemo ogromnu podršku naših navijača. Imamo mladu potentnu momčad, ničeg se ne bojimo i jednostavno idemo u Maksimir odigrati jednu pravu utakmicu i donijeti bodove na Rujevici. Na odluke sudaca. Morate nas nekoga iz Dinama pitati zašto to rade, da li je to u redu ili nije u redu. Šta ću razgovarati o tome i zašto Dinama, ne zanima. Koliko je Rijeka i što je Rijeka dobila vaše prve utakmice na Maksimiru? Zanimljivo pitanje. To vam isto kada me pitate šta sam, koja je razlika kad uđete prvi put u kuću i kad živite u kući 10 godina. Pa vjerovatno vam je malo bolje poznati tu kuću ili nego kad ste prvi put ušli. Kad ljudi na Maksimiru smo igrali, gdje sam u klubu 2,5 dana. Znači, čak nismo ni vratili se u Rijeku, mislim da smo sletili smo u Zagreb, obavili smo dva predivna treninga u Buzinu, super, trening sve baš nije sretan, pogoda je to organizirao, to je bilo predivno. Tako da, nebitno, to je tako bilo kako je bilo, ljudi su bili bolji tu utakmicu, nadigrali su nas, zasluženo su pobjedili, ja ponovno kažem, ne vidim tri, pa hoće koga. Činjenica da je uskoro rasprodan, da će biti mnoštvo naših navijača, da će da biti naš 12. igrač. S naše strane, siguran sam da su momci jako svjesni derbija, ne opterećeni ulazimo, ali jako svjesni što ta utakmica nosi. Mislim da svaki igrač sam po sebi se zna najbolje spremiti, tako da u skladu s tim očekujem jednu čvrstu, mušku utakmicu i neka bolje pobjede.